Povodom 50. obljetnice deklaracije o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika i 175. obljetnice osnutka Matice Hrvatske u Zagrebu, akademik Šimun Musa održao je predavanje na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru. U svom predavanju, polazeći od najstarijih pisanih spomenika na hrvatskom jeziku, brojnih srednjovjekovnih pisanih žanrova i rodova, preko renesansnih i kasnijih dijela do novovjekovnih, govorio je o kontinuiranom razvoju hrvatskog jezika. Hrvatski jezik je domovina bez obzira gdje čovjek živio. Sve što znamo, što prenosimo mladima, dobili smo od jučer iz naše baštine, kroz jezik, i sve što ostavljamo potomcima, ono što je najvažnije, bit će ostvareno na jeziku. Profesor Ivan Sivrić, predsjednik Društva hrvatskih književnika Herceg Bosne, istaknuo je kako je jezik stanište nacionalnog identiteta, te da su zbog toga ovakva predavanja jako važna. Duh tog naroda stane u tom jeziku i zato ova predavanja su vrlo važna kao jedna prezentacija tog nacionalnog identiteta, a jezik je, znamo, eto, glavni nacionalni identitet inače nekog naroda. Predavanje su organizirali Hrvatska akademija za znanost i umjetnost Bosne i Hercegovine, Sveučilište u Mostaru, Filozofski fakultet, Matica Hrvatska i Društvo hrvatskih književnika Herceg Bosne.